Jo, još me kosa mokra, kak sam se tuširao. Hehehe, pozdrav ljudi i dobrodošli u ovaj video u kojem ću vam objasniti ukratko gdje sam bio do sada, šta sam radio, zašto nisam snimao na kanalu i općenito stvari o meni i mom životu. Za početak, znam da će biti glavno pitanje ovoga svega i glavno pitanje koje sam dobio tokom cijelog ovog ljeta, a to je kad se vraća Krokrek, hoćeš li snimati na ovom kanalu. I ukratko, Krokrek dolazi sljedeći video, će biti upravo Krokrek, vraćam se u potpunosti snimaju ovom kanalu. Dobro, to je sada riješeno, prijeđimo na ostale stvari. Neke od vas možda znaju i prate moj drugi kanal, ako ne pratite svakako bih vam preporučio da ga posjetite ovdje gore. Zove se Luka Hrvatić, na njemu snimam vlogove, dnevne vlogove od sada, te sam cijelo ljeto snimao tamo vlogove. Ako vas zanima sve što ću sada reći, želite vidjeti kako je to izgledalo preko ljeta, posjetite taj kanal, pogledajte starije vlogove i vidjet ćete kako smo se lijepo zabavljali preko ljeta, moji prijatelji i ja. I uglavnom vidjet ćete kako sam cijelo svoje ljeto proveo. Svakako posjetite taj kanal, to nije drugi kanal, to je drugi kanal, novi kanal, no na njemu snimam istovremeno kao i na ovome, tako da će i na njemu i ovdje dolaziti videi. Tako da od sada vodim dva kanala, to jest ne od sada nego od proljeća negdje. Znam da možda vam ovo izgleda čudno ili nepoznato, to je zato što se nalazimo u novom stanu. Naime, tijekom ovog ljeta sam se preselio u novi stan. Možda vi koji gledate vlogove znate kako otprilike već izgleda. Oni koji ne gledaju, uskoro će biti room tour na ovom kanalu kada još uredimo sve ostalo. Naime, ovo sam tek jučer složio. Puno još toga treba složiti u mojoj novoj sobi, te kada sve to bude gotovo, onda će biti pravi room tour. No, što se tiče mene, gdje sam bio, šta sam radio, zašto nisam snimao. Ne znam je li znate, možda oni koji me duže vrijeme prate, to znaju da preko ljeta ja uopćenito ne snimam igrice. To je zato što vrijeme provodim vani. Dokaz tome možete vidjeti u svim onim vlogovima koje sam rekao. No, sada sam se vratio. Što sam radio sve preko ljeta, ukratko ću vam prepričati, no sve možete vidjeti u tim vlogovima ako ćete gledati one stare. Na početku ljeta, u 6. mjesecu, pisao sam mature iz hrvatskog, engleskog, matematike i fizike. One su obavezne ako želite ići dalje na fakultet u Hrvatskoj, te sam uspješno položio mature i upisao fakultet. Fakultet koji sam upisao ima veze sa filmom i snimanjem. Točan naziv se zove filmsko, televizijsko i multimedijsko oblikovanje na Vernu. Ne znam jeste li čuli za to, no uglavnom taj fakultet ima veze sa snimanjem i onime što mene zanima. Preko ljeta sam puno toga i snimao, što dokazuju svi ovi filmovi na glavnom kanalu. Ne znam jeste li ih pogledali ili niste, ako niste, svakako ih pogledajte, ako jeste, pogledajte ih opet, jer u njima sam unio potpunosti sebe. Ti filmovi su dokaz i moje ljubavi i strasti prema tom snimanju i htio sam pokazati kako mogu lijepo snimiti. Tako da ako niste, svakako pogledajte. Preporučam za početak drugu priliku, moj prvi kratkometražni film, u potpunosti režiran s moje strane, moja je ideja bila, te sam ja uglavnom sve snimio, montirao i mislim da je ispao jedan odličan, odličan film. Također smo ovo ljeto snimali i frisbee trikove, ne bi to bilo ljeto bez tog videa, tako da svakako pogledajte i taj video. Nalaze se ovdje još neki mnogi videi koje možete pogledati, svaki je poseban na svoj način, te vam svakako preporučam da ih pogledate. No, što sam još radio preko ljeta? Išao sam auto školu te sam položio vozačku, sada mogu voziti auto. Vi koji gledate moje vlogove već ste vidjeli kako vozim i kako idem svugdje i svagdje sa svojim prijateljima. Tako da ako želite, svakako preporučam da pogledate te vlogove. No, to je bilo glavno čime sam se bavio preko ljeta, naime učio sam za ispit na početku, a kasnije vozio i vježbao kako bih položio taj završni ispit i dobio naravno vozačku. Ovo ljeto mi je bilo svakako najzabavnije do sada, puno toga smo radili, zabavljali se i družili i eto, ne mogu vam opisati kako je to bilo lijepo vrijeme za mene. Naravno, nadam se i za vas ako volite ljeto i praznike, no tko ne voli. Uglavnom, vraćamo se sada na temu YouTube-a i ovog kanala. Što će ovdje biti, to jest kako ćemo sada nastaviti nakon velike pauze? Vrlo je jednostavno, nastavit ćemo onako kako smo i završili. Svi oni serijali koje smo imali, nadam se da će se vratiti, te pogotovo zanimljivo će biti da će biti neki novi. Ne samo u vezi Minecrafta, nego i ostalih igara. Sada se sigurno pitate koje igre ja to planiram snimati. Ne bih htio govoriti o tome šta mislim snimati ili šta ne mislim snimati,
jer se to može promijeniti u jednom danu, u jednoj sekundi. Tako da neću obećavati igre koje ću snimati, samo ću reći da želim da bude više igara osim Minecrafta, a ostalo dalje ćemo vidjeti. Neki se možda pitaju što će biti sa serijalima, na primjer LSS-om ili Redstone buildovima. Sve ćete saznati na vrijeme. Naime, ako mislim nastaviti sa LSS serijalom, bit će video poseban u kojem ću objašnjavati kako se možete dalje prijaviti i kako će taj serijal dalje tječi. Isto tako bit će i sa Redstone buildovima. Ako planiram nešto promijeniti, svakako ću vas obavijestiti. Preporučam vam da me pratite na mojim socijalnim mrežama, kao što je moja Facebook stranica i moj Instagram. Najviše na Facebook stranici objavljivam obavijesti u vezi ovog kanala, tako da ako me tamo ne pratite, svakako odite, lajkajte stranicu i tamo ćete vidjeti sve obavijesti što se tiče kanala, ali i mene. I za kraj, da ovaj video ne bude previše dug, želim vam svima da hvalite na podršci koju sam imao preko ljeta. Vidim da sam puno vama nedostajao i da ste svi jedva čekali nove videe. No evo, sa uzbuđenjem i srećom mogu vam reći da ću se vratiti naravno snimanju. Čekala sam da se preselimo u potpunosti, da dođe ova nova soba, da mogu u miru snimati na kraju. Što se tiče drugog kanala, svakako ga pogledajte, ako ne pratite moje vlogove, preporučam vam da ih pogledate, jer mislim da su zanimljivi, novi i nekima će se, nadam se, svidjeti. No, hvala vam još jednom što ste pogledali ovaj video, nadam se da se vidimo ubrzo, možda već i sutra sa novom epizodom Krokreka, a do tada vi uživajte. Pozdrav!